Dame i gospodo, danas u kategoriji Jel vi mene zajebavate predstavljamo HP pretplatu za printer. Joj, kada vidite cijene. I ne brinite, to je samo jedna od čudnih stvari ovog tjedna. Siguran sam da svi znate kako je održan Mobile World Congress u Barceloni i to naravno znači da je bilo stvari kao ova, imam toliko pitanja, ili ova, ili ova. Da ne govorim kako su Honor i Xiaomi predstavili svoje flagship telefone i kako jedni i drugi tvrde da imaju najbolje kamere na svijetu. Braćo, dogovorite se. Ivan i ja smo također bili na sajmu, vidjeli smo i mi dosta toga, pa nećemo više gubiti vrijeme na intro, nego idemo. Miki, vrti intro. Nisam mislio da ne gubimo vrijeme na ta intro, nego kao intro uvodne riječi. Nije mi jasno kako ti ko umjetna inteligencija neko... Ako imate tvrtku i imate više vozila, jeste li znali da ih možete sve jednostavno pratiti? Naime, Aeronet ima fleet management sustav gdje s bilo kojeg uređaja, na primjer laptopa ili telefona, možete lako pratiti poziciju bilo kojeg vozila u realnom vremenu, potrošnju, saznati detalje o servisu, registraciji itd. Sustav se može i posebno prilagoditi vašim potrebama, a za više informacija kao uvijek bacite pogled na link u opisu. Čisto da bude malo drukčije, ovaj put ću vijesti podijeliti u 3 kategorije. Te kategorije su normalno, ozbiljno i naravno, jel vi mene zajebate? A da bi stvari krenule lagano, idemo prvo. Za početak, Honor Magic 6 je napokon stigao u Europu. Uživo ostavlja odličan dojam, vjerujem da ste već vidjeli pokoji unboxing, no možda najvažnije, napokon znamo cijenu. 1299 eura za varijantu s 12 GB RAM-a i 512 GB memorije. Osim njega i telefon iz kategorije, toliko dug naziv da vam nestane dah dok ga izgovarate, dobio je cijenu od koje također nestane dah. Naime, Honor Magic V2 RSR Porsche Design će vam iz džepa izbiti 2699 eura. Da Bog da ja imao takav džep. Onda imamo ovog macana. Da, Xiaomi 14 je na testu, vjerujem da ste već vidjeli i neke recenzije, a ja ću vam prije svoje recenzije reći samo jednu stvar. Ovo nije Xiaomi koji znate. I da, istina je, Europa uopće nema Pro modela, nego je umjesto njega predstavljen Xiaomi 14 Ultra. Ako ću biti iskren, to mi je uz Honor Magic V2 možda najimpresivniji komad hardvera koji sam odavno vidio. Fokus je naravno na kamerama, a ako vam dizajn telefona koji podsjeća na kameru, kao i poseban dodatak s dodatnim kontrolama to ne govore dovoljno, onda ne trebate gledati dalje od glavnog senzora koji ne samo da je 1 inčni, nego ima stepless variabilni otvor blende od f1.6 do f4 i naravno Leica Sumilux leće. A da, i cijena je 1499 eura. Veselo bome. Uz telefone, Xiaomi je predstavio jako interesantan Watch S3 pametni sat gdje se može skinuti prsten i mijenjati za bilo koji drugi i novi Vero S sat koji se zove Xiaomi Watch 2. S3 košta 149 eura, a Watch 2 samo 199 eura. Oppo je pak ponosno objavio da se nakon rješenja patentnog spora s Nokiom vraća u Europu, a možemo potvrditi da polako rade na ulasku u Srbiju. Tekno je pak na sajmu predstavio mnogo novih telefona i stvari. Jednu stvar čuvam za ozbiljnu kategoriju, a ovdje ću samo spomenuti Tecno Pova 6 Pro 5G. Ima ovaj fora dizajn s ledicama na stražnjoj strani, 120 Hz AMOLED ekran, Dimensity 6080 procesor i bateriju kapaciteta 6000 mAh. Nažalost, cijena nije poznata, ali u Indiji je oko $230, tako da bi mogao biti vrlo zanimljiv ako se ikada pojavi ovdje. Evo jedna zanimljiva stvar koju smo saznali na sajmu. Kad smo ja i Ivan došli do Huawei izložbenog prostora, vidjeli smo Mate 60 RS. Pitamo koji je procesor, niko neće da kaže. Nema veze, sam ćemo provjeriti. Srećom, ima interneta. Instaliramo AIDA 64 i ajme, ovo odavno nisam vidio. Kirin u novom Huawei telefonu. Još ima 12 jezgri. Ovo je pretpostavljan taj takozvani Kirin 9000S za koji je i dalje misterij kako je uopće napravljen. I Nubia je predstavila nekoliko zanimljivih telefona, ali začudo najviše pažnje je plijenio onaj najjeftiniji. Zašto? Pa evo kako izgleda. A na to još dodajte da ima navodno vrlo glasan zvučnik i 2 ulaza za slušalce. Ono, da možete s prijateljima dijeliti glazbu. Jer
Svi imamo prijatelje koji imaju puno slušalica s 3,5 mm ulazima. Pogotovo danas. Ja se nadam da imamo. To su dobri prijatelji. Od stvari koje nisu telefoni, izdvojio bih da je Samsung napokon pokazao Galaxy Ring. Bojao sam se da će biti dosta debel i zbog toga neugodan za nositi, ali uživo je izgledao dovoljno tanak. Nažalost, nismo ga mogli probati jer je bio zaključan iza stakla, no Samsung se pohvalio da dolazi u 3 boje i da će baterija držati do 9 dana. Zanimljivo, odmah poslije toga i Honor je na neki način potvrdio da i oni rade na pametnom prstenu. Tu su onda i razni koncepti telefona koji se omotaju oko ruke. Jedan je onaj Motorolin koji smo čak pozadnju prilagodili mojoj košulji i ovaj Samsung Kling Band koji iskreno izgleda još čudnije nego što zvuči. Trenutno, realno, beskorisne stvari, ali s napretkom tehnologije nije teško vidjeti na kakvu viziju budućnosti ciljaju. Sad, koliko ta vizija ima smisla, to je drugo pitanje. No ne brinite, ako vam tu stvari postaju malo čudne, to je zato što smo napokon došli do kategorije... Ovdje ću prvo reći da me Tecno ugodno iznenadio. Od svih kompanija nisam očekivao da će baš oni predstaviti veliki gamepad koji je zapravo gaming konzola s Windowsima. Samo nemate ekrana, nego igre igrate na Tecnovim AR naočalama. A u tim naočalama djeluje kao da igrate igru na nekom jako velikom ekranu. Znači, ne samo da je cijela stvar vrlo portabilna, nego gdje god idete sa sobom nosite veliku ekrančinu. Zašto je onda u ozbiljnoj kategoriji? Pa, djelomično jer je od Tecno, a djelomično jer meni te naočale iskreno nikako ne mogu prodati iluziju da igram na nekom velikom ekranu. Ako tražite neku usporedbu, to je isto kao kad gledate kroz digitalni viewfinder na fotoaparatu. Onda imamo Lenovo laptop s prozirnim ekranom. Mislim, naravno da cool izgleda i naravno da mi je drago da imamo ovakve inovacije, ali samo nek mi neko odgovori na par pitanja. Kako da ovdje koristim Chrome u inkognito načinu? Posudim milje od babe. Ko je bio ta osoba koja je rekla ja želim da svi vide što ja radim? I pitanje koje se svi pitamo od kad znamo za sebe, koja je svrha? Ako je svrha da izgleda cool, onda sve 5. I konačno dolazimo do... A za svečano otvaranje te kategorije zaslužan je ni manje ni više nego HP. Odakle uopće da krenem? HP je svjestan da se ljudi žale na nepouzdanost printera, odlučili su tome stati na kraj. Kako? Pa naravno izbacivanjem pouzdanijih printera. Bi bio logičan odgovor, ali ne. Umjesto toga HP predstavlja pretplatu za printanje. Umjesto da kupite printer, možete izabrati između 3 modela i plaćati pretplatu. Sad možda mislite, ok, nekima će možda odgovarati tako, no što ako vam kaže da je cijena za najjeftiniji printer $6,99 mjesečno? I dalje vam nije tako strašno. A što ako vam kažem da za tu cijenu možete isprintati nevjerojatnih 20 stranica? I nije šala. Ako, ne daj Bože, više isprintate, primjenjuje se još veća pretplata, a kao što vidite po ovim cijenama, ona s najviše stranica i najskupljim printerom košta preko $60 mjesečno. I tako ja pomislim, ma znaš šta, ok, nema veze. Ovo je super ako mi treba printer na mjesec, 2 i to je to, ali onda stiže šlag na tortu. Znam, mislili ste da je 20 stranica šlag, ali HP je očito kupio baš u šlaga. Uglavnom, ako želite koristiti ovu pretplatu, zaključani ste na ugovor od 2 godine. Ja ću majke mi izgubiti vjeru u čovječanstvo ako itko uzme ovu pretplatu, pa makar onako iza j***ci. Srećom, ono malo vjere što imam u čovječanstvo drže mi, među ostalim, ove fotografije što redovno šaljete na Bytebox Discord server i na našu e-mail adresu. A dok i vi zajedno sa mnom uživate u ovim remek dijelima, evo jedne zanimljive informacije. Naime, Samsung je predstavio SD karticu koja je brža od SATA SSD-a. Točnije, brzina prijenosa podataka je 800 MB u sekundi. Naravno, ima raznih drugih faktora zbog kojih te dvije stvari nisu uopće usporedive, ali je svejedno fascinantno. I pogledajte sada ovo ovdje. Možete se pretplatiti, ali besplatno i nećemo vas zaključati na ugovor od 2 godine. Ali ne smijete gledati više od 20 videa dnevno. Jer mi pazimo na vaše oči. Ali, ako ste baš destruktivni, pogledajte i ovo ovdje. I eto, toliko od mene za danas i vidimo se u sljedećem videu.